Dobar vam dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Zlatno klasje. Ja sam Marija i u današnjoj emisiji vodim vas u Jakšić kod obitelji Baša koja se bavi uzgojem aronije. Nakon toga idemo u Plastenik Požeške poljoprivredno-prehrambene škole koji krije mnoštvo mačuhica. Na kraju emisije vodim vas u Pitomaču gdje je ove godine izabrana najuzornija hrvatska seoska žena. No prije toga idemo na berbu grožđa veleučilišta u Požegi. Kako su se u toj aktivnosti snašli studenti iz Francuske, pogledajte u nastavku. Veleučilište u Požegi i ove je godine dio projekta razmjene studenata. Dugogodišnja uspješna suradnja s brojnim studijima koji su dio Erasmus programa samo je jedan od pokazatelja kvalitete Požeškog veleučilišta. U posjet Zlatnoj dolini ovoga su puta došli studenti iz Francuske, a svoj su boravak u Požeštini zaokružili berbom grožđa u vinogradu veleučilišta. Direktor vinske škole iz Francuske ističe kako je iznimno zadovoljan suradnjom s veleučilištem u Požegi te da ga oduševljava gostoljubivost domaćina. U našoj školi imamo obuku vezanu uz poslovanje s vinima. Prije 6 godina smo prvi put došli ovdje i upoznali voditelje veleučilišta. Odlučili smo sklopiti partnerstvo i od tada svake godine šaljemo grupu studenata u Hrvatsku. Oni ovdje u Požegi tijekom 2 tjedna upoznaju postupak pravljenja vina. Za njih je to prekrasno iskustvo i iznimno su zadovoljni. Domaćini su jako ljubazni i mi kao škola jako smo zadovoljni ovom suradnjom. Prodekan za razvoj Berislav Andrlić istaknuo je kako je veleučilište u Požegi jedno od najboljih veleučilišta kada je riječ o međunarodnoj suradnji. Usto je najavio i pokretanje novog studija. Pa evo, čast i zadovoljstvo, dakle, da se nalazimo u podrumu veleučilišta u Požegi i da smo uspjeli, dakle, obilježiti današnje dane međunarodne berbe grožđa. Imali smo čast ugostiti naše kolege iz Francuske i Italije i na taj način, dakle, nastaviti našu dugogodišnju međunarodnu suradnju. Kao što je javnost već upoznata, veleučilište je jedno od najboljih veleučilišta prema rezultatima Erasmus projekta i međunarodne suradnje i upravo na tragu kontakta s tim vinskim školama, sa školama koje dolaze iz područja ruralnog turizma. Veleučilište gradi priču pripajanja, dakle, sveučilištu u Osijeku i od iduće godine, dakle, pokretanja studija turizma u Požegi. Pročelnik veleučilišta u Požegi Josip Mesić istaknuo je kako je ova godina za vinare bila podosta teška zbog suše, ali se u vrijeme berbe balans šećera i kiseline ujednačio. Osvrnuo se i na suradnju s kolegama iz Francuske koja je sklopljena na obostrano zadovoljstvo. Njihovi dojmovi su očigledno izuzetni obzirom da se vraćaju svake godine. Za mjesec dana nas 4 ide u njihovu instituciju, držat ćemo nastavu, u stvari dvoje naše držati nastavu, dvije kolegice ide na stručno usavršavanje, tako da se još bolje polažemo. Suradnja koja traje godinama uspješno je nastavljena i u ovoj, pomalo turbulentnoj, 2021. Gosti Požeštinu napuštaju puni dojmova i s novim znanjem. Zahvaljujući veleučilištu u Požegi i ovakvim susretima, za Zlatnu dolinu i kvalitetna vina koja se u njoj stvaraju, znaće se diljem Europe. Aroniju se često naziva najzdravijom biljkom na svijetu. Kakvu njegu zahtjeva ova biljka i kakav je njen ovogodišnji urod, pojasnila nam je obitelj Baša iz Jakšića. Njihovu priču pogledajte u nastavku. Aroniju često nazivaju najzdravijom biljkom na svijetu, a tu je titulu zaslužila zbog mnogobrojnih ljekovitih svojstava. Kao lijek je tek nedavno stekla popularnost u modernom društvu, a ljekovitost aronije trenutno se proučava širom svijeta. Osim ljekovitih svojstava, nju se koristi i u tekstilnoj industriji za bojanje tkanina. Uzgojem ove biljke bavi se i obitelj Baša iz Jakšića. Oni su nas ugostili na svom imanju i ispričali nam kako su došli na ideju uzgoja aronije. 2013. smo došli do jednog istraživanja, malo smo istraživali što s čime se baviti, krenuti u nekakvu proizvodnju, nekakvu poljoprivredu, da iskoristimo onu zemlju koju smo imali. Nismo imali neke velike količine, da se bavimo nekakvim ratarstvom, pa smo
nakon jednog istraživanja došli do toga da se bavimo upravo uzgojem aronije. Ivan nam je pojasnio kako je aronija vrlo jednostavna za uzgoj. Njeni grmovi ne traže puno brige, a neki od većih poslova tijekom godine su košenje posjeda, okopavanje, navodnjavanje i naravno berba. Što se tiče samog uzgoja, ona nije zahtjevna biljka, nema za sad nama poznatih bolesti po literaturi, ono što smo mi istraživali isto tako, tako da od samog sadnje, kasnije održavanja u smislu košnje trave, okopavanja, navodnjavanja koje mi vršimo i kad ona malo poraste kroz jedno 3-4 godine od sadnje, slijedi nam i orezivanje, to nekako zimsko kad vegetacija stane. Ona u pravilu, osim tog i konačno berbe, nema nikakvih posebnih zahtjevnih radnji. Jedan od razloga zbog kojih se obitelj Baša krenula baviti uzgojem aronije je činjenica kako nju nije potrebno prskati, te je cijela proizvodnja potpuno ekološka. Ono što je najbitnije nama kod nje i što nam je i bilo nekakav okidač je to da biljka nema prskanja, nema zaštite. Znači čist jedan ekološki proizvod koji ne zahtjeva nikakve ove sad moderne preparate i to da bi to ostalo zrelo, zdravo i da ne bi došlo do nekih pojavljivanja bolesti. Tako da evo, to nas je privuklo samom uzgoju aronije. Kada je riječ o berbi, Ivan ističe, potrebno je provjeravati slatkoću bobica. Nije dovoljno osloniti se samo na izgled i boju bobice, jer bi proizvodi bez provjere sladora mogli biti podosta trpki. Što se tiče berbe, nama je, znači, ona kroz vegetaciju ide prema svojem nekakvom dozrijevanju. To je najčešće već kraj 7. mjeseca, pa u mjesecu kolovozu. Znači, ono što je nama bitno kod same aronije nije da gledamo vizualno kad ona potamni bobica, pa evo, sad je to. Nego jednostavno uzmemo bobicu i mjerimo joj slador. Mjerimo slador iz soka, gdje kad dostigne određenu količinu briksa u svom plodu, odlučujemo se za berbu. Ono što je iz prakse kod nas bilo, da berba nikad nije bila u mjesecu sedmom, u srpnju, nego većinom u kolovozu. To je uvijek bilo tako i nikad prije 15. kolovoza. Ljekovita svojstva aronije stoljećima su bila poznata Indijancima. Sve njene blagodati još uvijek nisu potpuno istražene. Ivan je istaknuo neke koje su njima poznate. Aronija je bila dosta nepoznata biljka prije, ljudima u zadnjih 10 godina malo ko je šta zna o njom. Sad je već to malo drukčija situacija. Naši kupci su prepoznali, vidjeli neke koristi i blagodati te biljke, tog soka koje oni piju. A ono što bi naglasio je to da najviše ona pomaže kod imuniteta. Znači, pad imuniteta je nama svima u ovom razdoblju kad dolazi jesen, svima malo se lakše prehladiš, dođeš do razboliš na neki način. Znači, ona u prvom redu najviše diže imunitet. Znači, tu su i tu recimo i kod slabokrvnosti podiže razinu željeza u krvi. Dolazi ko ima probavni problema. Imali smo situacije gdje nam ljudi govore, znači da imaju nekakvih problema sa probavom, cijeli taj probavni trakt. Znači, ona blago djeluje na želudac. Znači, smiruje, recimo, kad imate neke bolove u tom crijevne bolesti. Osim toga, proizvodi od aronije pomažu kod problema sa šećerom te podižu narušen imunitet onkoloških bolesnika. No, vrlo je važno koristiti ih svakodnevno. Kada je riječ o prodaji proizvoda, tu ključnu ulogu imaju društvene mreže. Promocija putem njih i sudjelovanje na sajmovima za ovu su obitelj najvažniji kanali prodaje. Ono što je sad jedna stvar dobra, imamo društvene mreže. To je ono što nekada nije bilo. To imamo, znači, tu se prezentiramo preko naše Facebook stranice i Instagram stranice, naš rad, našu košnju, svakodnevno nekakav rad u voćnjaku koji se događa tokom godina i tako, od berbe i to. I druga stvar su sajmovi. Znači, mi pohodimo sve sajmove u našoj okolici, čak i izvan županije, ako nam je mogućnost zbog naših svakodnevnih poslova koje obavljamo mi u obitelji. Ako se može, prijavimo se, obiđemo, dođemo i na taj način. Znači, to su nekakav dan najveća načina na koja mi prodajemo svoje proizvode, a dalje je sve i usmena predaja. Znači, naš kupac zadovoljni nas preporuči drugom potencijalnom kupcu, taj se javi i tako širimo neku svoju, ajmo reći, mrežu kupaca gdje nam se ljudi kasnije obraćaju i kod kuće, znači na kućnom pragu. Obitelj Baša posluje na način da proizvodi budu što kvalitetniji, bez obzira što to direktno utječe na kvantitetu. No, upravo ovakav način rada privlači kupce koji im se uvijek rado vraćaju. Ne idemo na količinu, znači, jer ona već u 8. mjesecu zbog tih ljetnih vrućina počne dehidrirati. Znači, bobica se počne smežurati. Vi gubite tu na količini soka konačno
proizvoda, jel? Ali jednostavno imate kvalitetu, a to je nama bitno zbog naših kupaca, naših korisnika koje više godina opskrbljujemo sokom i našim proizvodima i čajem, tako da ono, to, s tim se baziramo najviše kod berbe. Sve dok im temelj poslovanja bude koncipiran na ovaj način, obitelj Baša zasigurno će oko sebe okupljati samo zadovoljne kupce. Vrijedni učenici i nastavnici poljoprivredno-prehrambene škole i ove su godine uzgojili mnoštvo mačuhica. Kakvu njegu zahtijevaju mačuhice, pogledajte u prilogu koji slijedi. Na oko iznimno nježne, ali zapravo vrlo otporne. Tako bi se najlakše moglo opisati mačuhice. One procvatu u jesen, pa im cvjetovi tijekom zime često ostanu pod snijegom, no mogu podnijeti temperaturu do minus 23 Celzijeva stupnja. Cvatnja se nastavlja u proljeće i traje sve do početka ljeta, a naštetiti joj najviše mogu visoke temperature i prevelika vlaga. Plastenik Požeške poljoprivredno-prehrambene škole krije gotovo 6000 lončića u kojima se nalaze ove biljke. Vrijedni učenici i nastavnici i ove su godine uzgojili mnoštvo raznobojnih i raznovrsnih mačuhica, čija je prodaja upravo u tijeku. Imamo različitih sorata, krupnog cvijeta, sitnog cvijeta i viseće koje se mogu koristiti na balkonima i na prozorima tijekom cijele zime, posebno budu lijepe u proljeće kad ništa drugo nemamo na balkonima, onda nam one uveseljavaju prostor. Mačuhice se sije krajem lipnja ili početkom srpnja, ali se učenici Požeške škole za sada ne bave sjetvom, nego brinu o već poraslim biljkama. Mačuhica je dvoljetnica, inače znači sije se negdje krajem 6. početkom 7. mjeseca, ali mi ne radimo sjetvu, naručimo presadnice koje onda naši učenici pikiraju, evo ovakve lončiće. I sve ostale mjere njege provode tijekom perioda uzgoja, koji nije dug, možda jedno mjesec i po dana. Nastavnica nam je pojasnila što najviše utječe na rast mačuhica i koji su koraci u njihovoj proizvodnji ključni. Veliku ulogu imaju vlaga i temperatura, ali i zaštita od bolesti. Najvažnije je održati higijenu posudica, upotrijebiti sterilizirani supstrat, tako da spriječimo napade bakterijskih i gljivičnih bolesti. Evo, problem je, nije dobro ovo što je vlažno vrijeme, visoka vlaga pogoduje bolestima, pa onda moramo se boriti da ih dobro zaštitimo. Potrebno je održavati odgovarajuću temperaturu, evo što sad u ovim trenucima nije moguće, zbog plastenika koji je stradao od leda u lipnju kad smo imali veliki led, tako da imamo problema i sa strujom, ali evo, borimo se. Na ovaj način, ističe nastavnica, učenici poljoprivredno-prehrambene škole imaju priliku usvojiti praktični dio nastave. Oni su uključeni u cijeli proces proizvodnje, sudjeluju u sadnji, zalijevanju te ishrani i njezi biljaka. Oni na takav način vježbaju i punjenje posudica, i presadnju, i zalijevanje, i ishranu biljaka, tako da ovo im je dobar temelj za praktičnu nastavu. Biljke koje su uzgojili prodaju po vrlo pristupačnim cijenama, a kupci su do sada već prepoznali njihovu kvalitetu, pa im se svake godine rado vraćaju. Prodajemo po 3 kune, sve mačuhice osim visećih koje su 4 kune. Mislimo da je to dosta ispod tržišne cijene, pa se nadamo da će kupci doći i izabrati sebi boje koje njima odgovaraju. Sudeći prema prethodnim godinama, mačuhice uzgojene na posjedu poljoprivredno-prehrambene škole neće dugo čekati kupce. Kupnjom ovog divnog, a istovremeno izdržljivog cvijeta možete podržati požeške srednjoškolce te nagraditi njihov trud, a svoju okućnicu počastiti lijepim ukrasom. Za laskavu titulu najuzornije hrvatske seoske žene ove se godine borilo 19 kandidatkinja. Koje su od njih impresionirale žiri i što su im sve pokazale na svojim stolovima, pogledajte u prilogu koji slijedi. S
svake se godine diljem svijeta u listopadu obilježava Dan seoske žene. Tim se povodom već 21 godinu za redom birala najuzornija hrvatska seoska žena. Ovoga puta izbor je održan u Pitomači, mjestu gdje je odabrana prošlogodišnja pobjednica. Prema pravilima izbora, najuzornija hrvatska seoska žena treba biti hrvatska državljanka koja živi na selu, uživa ugled u svojoj sredini, ima lijepo uređeno kućanstvo i poljoprivredno gospodarstvo. Sudionicama natjecanja i svim okupljenima obratila se ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Ona je istaknula podatak kako je udio žena nositelja OPG-a u Republici Hrvatskoj porastao s 13 na 30%. Na ovogodišnjem natjecanju sudjelovalo je 19 kandidatkinja iz 16 hrvatskih županija. Dio onoga što rade prezentirale su i na svojim izložbenim stolovima za kojima su se predstavile deseteročlanom stručnom žiriju, koja je prema njihovom mišljenju bila najbolja, pogledajte u nastavku. Najuzornija hrvatska seoska žena za 2021. godinu je gospođa Matea Vranović. Laskavu titulu najuzornije hrvatske seoske žene odnijela je Mateja Vranović iz Međimurske županije. Titulu prve pratilje ponijela je Mateja Belo iz Požeško-slavonske županije, a titulu druge pratilje Marijana Svetić iz Ličko-senjske županije. U narednim trenucima uživajte u prekrasnim prizorima ovogodišnjeg izbora. Štive žute kruške, lepa mala potrbuške, lepa mala basirvalja, ne može da spava. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam što ste i danas bili uz naš program. Sve svoje prijedloge možete nam poslati na zlatno.klasje@poljoprivredna.tv. Srdačan pozdrav!